Pozdrav, filmovi ukratko ovdje. Danas za vas radimo rezime filma iz 2016. godine pod nazivom Monolith. Na početku filma prikazan nam je reklamni video automobila marke Monolith i ovaj automobil nagrađen kao najsigurniji automobil na svijetu sa svakom komponentom koji imaju svoje prednosti. Prednosti u tehnologiji, staklu, karoseriji, gumama, a postoji čak i senzor za stabilizacijom. Sve se to može kontrolirati iz unutrašnjosti automobila ili putem pametnog telefona povezanog sa umjetnom inteligencijom uz aplikaciju pod imenom Lilith. Nakon toga scena se prebacuje na jednu korisnicu ovog automobila koja je prikazana kako nosi dijete. Tačnije, ova žena je Sandra i njen dvogodišnji sin David. Good evening. How can I help? Sandra je planirala otići u kuću svoje svekrve, ali njen muž nije došao zbog posla, gdje radi kao pilot. Ovdje možemo vidjeti monolit automobil koji je vrlo sofisticiran da čak može odrediti težinu svakog putnika. 122. Tokom dugog putovanja Sandra je pokušala nazvati muža, a Karl je odsjeo u hotelu blizu centralnog aerodroma. Nije jasno zašto nije bio kući mjesec dana, ali ono što je sigurno je da Sandra samo zna da joj je muž zauzet poslom. U međuvremenu Sandra ne može učiniti mnogo kada je dijete nervozno pa mu daje svoj mobitel. Ukratko, Sandra je stigla do benzinske pumpe koja ima minimarket. Sandra je Davidu mijenjala pelene u WC unutar minimarketa. Nakon toga je Davidu kupila užinu u nadi da neće biti nervozan. Iznenada, tu je stranac koji izgleda kao da želi provaliti u Sandrin auto, ali Sandra lako rješava situaciju jednostavnim korištenjem mobitela. Tu ipak nije sve stalo, nije ni primijetila da Davida više nema pored nje dok je bila zauzeta svojim automobilom. Posvuda je tražila sve dok nije posumnjala da je strančevo dijete njeno. Sandra je u tom trenutku bila uspaničena, ali se pokazalo da je njeno dijete bilo sa 3 djevojke ranije u WC-u. Ne želeći da je više gnjavi te 3 žene, Sandra je odmah sjela u auto i aktivirala opciju Vault Mode. All secure. Tačnije, ova opcija omogućava da putnice unutar auta izbjegnu bilo kakve smetnje koje dolaze izvana i ostaju u sigurnom okruženju. Nakon odlaska, nastavili su put prema kući Davidove bake koja je daleko. Da bi prekinula dosadu, Sandra je nazvala svoju prijateljicu iz djetinjstva za koju se ispostavilo da je u hotelu u blizini aerodroma. I na još više iznenađenja, njena prijateljica Jessa natjerala ju je da shvati da ostaje sa Karlom. Drugim riječima, Karl je imao aferu sa Sandrinom prijateljicom što je na kraju Sandru učinilo jako razočaranom. Sandra je bila toliko razočarana da kada je stigla do svekrvine kuće nije ni imala namjeru ući unutra i sve se raspalo u trenu. Šta više, ni Karl nije podigao slušalicu pretvarajući se da je zauzet, uprkos činjenici da je vara sa njenom prijateljicom. Bez daljeg odlaganja, Sandra je odlučila pratiti muža na centralni aerodrom u Los Angelesu. Udaljenost nije šala i iznosi 320 milja daleko od ovog grada. Lilith, kao pametna AI, obavještava Sandru da se dogodila teška nesreća na brzoj cesti koja će ih usporiti do dolaska na odredište. There's an accident on the freeway. Delays to be expected. Stoga je Lilith predložila vožnju off-road cestom koja bi im uštedila vrijeme umjesto da čekaju u prometnoj gužvi. Kao rezultat situacije, Sandra je ipak krenula tim putem uprkos činjenici da ga ljudi rijetko koriste. Tada se smračilo, magla se zgusnula, a Sandra nije vidjela druga naselja osim električne trafostanice koja se nalazila u ovoj nedođi. Za sada, činjenica da je Sandra previše nervozna i uspaničena i ne shvata da je udarila jelena. Zbog ove situacije odmah izašla van provjeriti stanje jelena koji je bio polumrtav. Sandra je čak i dijete ostavila samo u autu dok je auto bio u praznom hodu. Onda dolazi trenutak kada je David pritisnuo aplikaciju na mobitelu i nažalost otvorio aplikaciju sa umjetnom inteligencijom. Tada je, a da Sandra nije ni primijetila, David započeo aktiviranje Vault moda za koji svi znamo da će zaštititi putnika od svih opasnosti i smetnji izvan auta. Pa, ako je to slučaj, Sandra neće moći puno učiniti, jer David ima samo 2 godine i ne razumije ništa. Bez obzira što mu je Sandra govorila da pomjeri svoj prst, David i dalje ne razumije. Nažalost, Sandra koja je nošena pretjeranom panikom uplašila je Davida i on je ispustio mobitel. Teško je zamisliti kako se mala stvar može okrenuti u veliki problem u trenu samo zbog majčine nepažnje. Što još više impresionira je snaga ovog monolita auta, koja nije samo reklama nego se to stvarno vidi kada Sandra pokuša razbiti staklo. Kada nije bilo druge opcije, Sandra je otišla u suprotnom pravcu da provjeri stanje oko trafostanice koju je vidjela. Na ovom mjestu Sandra nije mogla puno očekivati jer tamo nije bilo nikoga, ali ipak je pronašla neke korisne alate kao što su svjetiljka i francuski ključ koji će upotrijebiti da razbije staklo.
Neočekivano, kada je napuštala trafostanicu, Sandra je shvatila da postoji divlja životinja koja je vidjela. Životinja je bio divlji kojot koji je pokušavao zlijediti Sandru. Budimo iskreni, sigurnost ovog auta je stvarno super. Međutim, pošto je previše sigurno, tehnologija će otežati stvari nemarnim vlasnicima poput Sandre. Ukratko, Sandra se probudila iz sna tijekom dana. Tada je uvidjela u kakvom je stanju David, za koje se pokazalo da izgleda veoma slabo. Toplina sunca se također mjeri u automobilu gdje temperatura sa vremena na vrijeme nastavlja rasti. To je stvarno loše budući da je ova cesta tako tiha da nijedan auto ne prolazi. Sandra nije imala drugog izbora pa je odlučila ići u smjeru ceste u tom području, unatoč činjenici da nije tu prije bila. Uz rizik ostavljanja djeteta u vrućem autu, Sandra koja je već bila dehidrirana i dalje je nastavila hodati. Srećom, slučajno je pronašla rijeku iz koje je mogla piti i osvježiti svoje tijelo. Sandra je prošla desetke kilometara strme ceste kako bi pronašla pomoć. Sandra je napokon ugledala nekadašnji aerodrom i primijetila avion na njemu. U međuvremenu, temperatura u autu raste i situacija čini da monolit auto aktivira ventilator za hitne slučajeve. Sandra se sada mora utrkivati čak i sa vremenom iako nema nikoga na aerodromu. Zatim, našla je galon, upaljač, alkoholna pića i dvije avionske gume. Sa ovim predmetima pali vatru sa dvije gume za stvaranje gustog dima koji bi neko mogao primijetiti. Nakon toga Sandra ciljano puni galon sa malom količinom riječne vode da donese do svog auta. Kada je stigla do auta, David je izgledao slabo sa licem koje je pocrvenilo i izgorjelo. Sandra se mogla samo nadati da njeni napori nisu uzaludni dok je zalijevala krov automobila. Što više, nastavila je udarati ključem po autu i naravno nikakvi rezultati nisu bili vidljivi. Znala je da njeno dijete više ne može biti spašeno i da će umrijeti u ovom visokotehnološkom automobilu. Međutim, njena pretpostavka nije bila potpuno tačna, jer je David ipak malo mrdnuo prstima. Čak i u ovoj situaciji morala se suočiti sa kojotom koji ju je sinoć pratio. Više je nije briga hoće li je kojot ugristi budući da želi biti sa svojim djetetom na samrti. Pa, ispostavilo se da je kojot namjerno došao jesti mrtvog jelena i zbog toga Sandrin auto više nije zapinjao i kretao se unatrag. Srećom tu je bio mali komadić stijene koji je blokirao kretanje automobila. U tom trenutku Sandra je dobila ideju koju će uskoro primijeniti na svom autu. Čak i ako su šanse za uspjeh 50-50, nije marila jer nije imala drugog izbora u ovom trenutku. Odmah je pomoću ključa uništila stijenu koja je blokirala gumu njenog auta. Nakon što je uspjela, Sandra je namjerno gurnula auto u provaliju sa Davidom u autu. Nedugo nakon toga ugrađene opcije su u trenutku započele raditi čim je sofisticirani senzor počeo otkrivati gravitacijski pritisak. Nakon udara auta o zemlju, Sandra se odmah spustila da bi prišla djetetu koje je bilo u autu. Ispostavilo se da Sandrina ideja nije bila pogrešna jer se auto automatski otkućao kada je pao na tlo. Ne gubeći vrijeme, Sandra je pomogla sinu skidajući mu jaknu i hladeći njegovo tijelo. Na isto vrijeme, monolit je automatski ponovno aktivirao sustav dok Sandra ne bude spremna da ponovno vozi. Sandra se u tom trenutku nadala da će joj tehnologija automobila pomoći da se probije preko visoke litice ispred nje. I naravno, to nije bio veliki problem za auto. Zapanjujuće, Sandra je mogla da se vrati na off-road. Ona tada ide cestom sa naplatom putarine kao i svi ostali. Na kraju filma Sandra i David su stigli u bolnicu. Srećom, Davidov život je spašen. Naravno, ovaj trenutak će biti najstrašniji trenutak za Sandru u njenom životu. Potom je film gotov. Unatoč činjenici da je film gotov, još uvijek ostaje misterija šta će se dogoditi sa njenim brakom i mužem koji je vara. Subscribeujte se ako želite još ovakvih videa, uključite notifikacije i ostavite like. Hvala vam na gledanju.